kupjak. Drugi dio, ovaj, na drugoj strani prema skradu. Nisam ubacila u prvi dio. A tu kafića, trgovina, kupjak. To je bila nekadašnja tvornica građevnog materijala. Tamo se ide za Buzin i Roge, zaseoke. Ima dosta kuća, kupjak. A ima negdje oko 200 stanovnika. Ispravite me ako nisam točno navela. Gradilište. Bio kupljak. A ovdje ima kuća za odmor, prekrasna. Zove se Gorski brlog. Holiday Homes Gorski brlog. Za one koji putuju pa žele stati.